jednih od drugih. To, je, to su ta dva svijeta. I zapravo Marijan je oživio, iako nema tu puno, nećete naći opise neke grada, nećete naći opise niti nekakvih mjesta, ali to je roman, to jesu fragmenti koji kroz Marijanovog bivšeg čovjeka oživljavaju i taj bivši Zagreb. Ja sam svjestan da nećemo vratiti ni bivši grad, ni bivše ljude, nećemo možda vratiti ni sva ta sjećanja, ni sve ljubavi koje smo zavoljeli pod nekim kišama, ni sve neke lijepe stvari koje smo doživljavali na nekim vuglicima. Nećemo vratiti ni neke cure strešnjevke, ni neke nogometne utakmice na starom trnjanskom nogometnom igralištu. Ali možemo vratiti ono ljudsko u nama. Možemo u bilo kojem trenutku, a doista u bilo kojem trenutku, odlučiti ponovno biti ljudi. Znači, možemo malo zastati i pogledati sjene, poslušati kišu, poslušati tišinu. Možemo zastati, naprosto vidjeti što je to oko nas. Koji su to čudesni sadašnji ljudi oko nas, koliko je, gdje se to po tim sjenama, i po tim šumovima, i po tim tišinama kriju svi ti bivši ljudi, među kojima je i puno nas. Zato hvala Marijanu na ovom romanu, jer eto, omogućio mi je da vratim te neke bivše ljude, bivše mjesta i bivše ljude. Hvala. Hvala Domagoj, imanje isto, krasne riječi. Ovaj roman sam ja u stvari počeo pisati dosta davno, imam 6 godina tome i prije 5 godina on je napisan fragmentarno na Facebooku. On je onda djelovao dosta različito nego sada, jer u stvari je Facebook jedan drugi medij nego što je knjiga. I kao takav bio je zanimljiv, pa je već onda bio predstavljen ta verzija Facebooka u gradskoj knjižnici njene kupuli za 50. godišnicu književnog petka koja je onda proslavljena. U međuvremenu sam dosta u stvari to sve promijenio, radio, naročito stilski puno na njemu. Najviše zahvaljujući moj supruzi Zdenki koja me na to u zadnje vrijeme dosta natjeravala da to konačno izađe. A na kraju bih vam možda pročitao jedno malo poglavlje, samo da steknete uvid što se radi. Dani od Kalčićevoj ulici toliko su isti da ih unatoč glazbi iz brojnih gostionica, šarenilu gostiju i buci prolaznika ona samo više ne razlikuje. Uvijek je tu po srijedi isti dan, iste pojave s različitim licima i dječak koji udara štapom po cijevima metalne ograde na stepenicama što se uspjenju prema crkvi Svete Marije. Zvuk udaranja mjeri ritam prepletanja gradske vreve i tuge opletene oko slijepe srčanosti grada. Vrijeme za razliku od ljudi ne prolazi u punom smislu ovom pješačkom arterijom. Zastaje omamljeno svjedočanstvima neumjerenih poraza ili ambicija. Čovjek tone u riječi i tiče što klize preko ustana, usana i nestaje u nutrini, brišući uspomene i vjerodostojnost i pijanstva. Sad, budući da je ta knjiga u stvari dvostruka radnja se prati, sad ide jedan dio koji je u kurzivu, koji recimo glasi ovako. Tamni glas iščeznu u nejednačenoj zbirci promenade i zebnja, joj se na tren ukađe na licu. Sada se plaši čitati oblake zbog opomene kako se kroz simbole u njima vrag prikrada ljudima poput zmije u travi. Ipak kolebljiva pogleda ustvrdi kako je nebo pusto. Naivna je bjelina, tako gola kao žensko tijelo obećano svakom. Odlazila trčalo, voda kroz špali ljudi, oči su joj svijetli dok lovi visine. I sad se vraćamo opet u vrijeme romana.
opet se vraća vrijeme u kojem je najveći problem što ga ne dotiču nikakva iznenađenja. Ovdje se samo prolazi. I mi ćemo isto svi samo proći, to je sasvim nesumnjivo. Hvala.